Dragi učenici, sve srdačno pozdravljam. Evo, danas ćemo znači imati novu lekciju programiranje blokovima u Pythonu. Da bismo se mogli poslužiti s onim što nam treba, prvo moramo pokrenuti programčić, tako da bi vas zamolio prvo da u Google upišete znači blok razmak py. Znači, jedna od prvih opcija će vam biti e.uzbranik.hr i pisat će vam znači blok pa velikim slovima py. Py je skraćenica od Python. Python je programski jezik znači u kojemu se taj blok radi. Znači, kada kliknete znači na tu opciju, sa desne strane imate ovu strelicu plavu na koju kliknemo i ulazimo u program. Evo sada znači ispred nas se nalazi osnovni izgled ovog programa, pa možemo malo objasniti svaku pojedinu stavku programa. Znači, ovdje po sredini imamo ovaj sivi stupac, blokovi programa, tu su znači naredbe koje odabiremo i prebacujemo u ovaj bijeli dio sa desne strane. Znači, tu samo imamo metodu povuci i ispusti. Znači, kad trebam neku od naredbi, kliknem na taj blok, povučem ga i ispustim s ove desne strane. Sa lijeve strane nam se nalazi prozor iznad kojega piše Python. Kao što sam spomenuo, Python je programski jezik i za sve ove blokove naredbi koje budemo povukli malo, kao što sam malo prispomenuo, ovdje će se ispisati programski kod. Tako da možemo za neke jednostavne stvari koje radimo sa blokovima naredbama odmah vidjeti i kako izgleda njegov kod u programskom jeziku Python. A kada kliknemo na ovaj gumb izvrši, onda će računalo izvršiti one zadatke koje je dobilo i rezultate će pokazati u ovom donjem lijevom bloku, znači u ovoj bijeloj kocki sa lijeve donje strane. Zatim imamo još sa desne strane u kutu, vidimo kao jedan koš za smeće. Drugim riječima, ove blokovi naredbi, ako su na viška ili nam ne trebaju, možemo ih odvući u koš za smeće. I ako trebamo neki od naših zadataka snimiti, onda možemo ići na ovaj plavi gumb u desnom gornjem kutu. Evo, sada bismo mogli početi nešto raditi u ovom programu, pa idemo sa jednim primjerom, znači iz knjige. Ovdje znači možemo vidjeti da u knjizi nam je prvi primjer da ispišemo poruku dobar dan. Znači, da bismo ispisali poruku dobar dan, trebamo znači na ići na ovaj dio izlaz i ovdje nam je blok koji kaže ispiši. Zadržim pritisak lijevom tipkom miša, zadržanim pritiskom odvučem taj blok ovdje na ovaj prostor sa desne strane. I sada ono što će ispisati, da li će biti nešto vezano za brojeve, za tekst, odluke, petlje, varijable, tako. Znači, nama bi sada trebao tekst da ispiše poruku dobar dan, pa ćemo kliknuti na ovaj dio gdje je tekst i prvi gore blok je znači onaj blok koji nam treba da bismo ispisali određenu poruku. Sada smo znači
spojili naredbu i ispiši i ovaj dio u koji se unosi tekst. Da bi unijeli tekst kliknem na sredinu ovog zelenog bloka i kada sam kliknuo na sredinu od mene se traži da unesem poruku. Sada ću sa tipkovnice upisati D O B A R D A N i kliknem na uskličenje. E sada, ako pogledate, znači sa blokom naredbi sam odradio što je trebalo. Pogledajmo sada malo sa lijeve strane, znači ovdje imam naredbu print, otvorena zagrada, apostrof, znači riječ dobar dan. I to je ono kako se ova naredba piše u programskom jeziku Python. Znači, programski jezik Python što se tiče pisanja naredbi ćemo s osnovama ćemo se upoznati u petom razredu, a više ćemo nastaviti u višim razredima. Znači, sada smo naredbu napisali. Da bismo izvršili naredbu, kliknemo na ovaj gumb izvrši. Kad smo kliknuli na naredbu izvrši, pogledajmo sad dole rezultat. U lijevom donjem kutu možemo vidjeti da je program ispisao dobar dan. Evo, znači to bi bio naš prvi program u prvi zadatak u ovome blok Python. Dobro, znači vjerujem da ovo neće biti teško i vjerujem da ćete moći ovo uspješno napraviti i na vašem računalu. Možemo kliknuti na ukloni. Možemo sada pogledati drugi primjer iz knjige i udžbenika. Znači drugi primjer nam kaže da bi trebali napisati jednakost 12 plus 4 jednako 16, 12 minus 4 jednako 8, 12 puta 4 jednako 48 i 12 dijeljeno 4 jednako 3. Znači možemo se sada vratiti u blok Python. Znači ponovo nam treba izraz ispiši jer želimo da naš program ispiše to što računamo. Zatim sada više nam ne treba tekstni nego brojčani blok i evo treba nam upravo ovaj blok koji služi za računanje. Znači ovdje je u blok prvi dio, znači postavljen je broj 1 i drugi dio je postavljen broj 1. Naravno taj broj, te brojeve nećemo zadržati nego ćemo ih mijenjati i u sredini nam je računska operacija ovo što vidimo tu. Da bismo kliknuli znači i izmijenili, kliknem na ovaj broj 1 i sa tipkovnice dok je ovo zatamljeno. Znači broj 1 dok je zatamljen, pišem broj 12. Isto tako ćemo sa ovim, sa drugom stranom umjesto jedinice ovo ovdje kliknem tu i možemo izbrisati i upisati broj 4. I u sredini nam još ostaje da kliknemo i promijenimo računsku operaciju, znači kliknemo na plus. Možemo sada pogledati što se dešava u programskom jeziku Python. Znači ovdje sa lijeve strane sada možete vidjeti da imamo naredbu print i u zagradama broj 12 plus broj 4. Ako možemo sada primijetiti da između ovih zagrada kada se pisao tekst bio je apostrof,
a sada apostrofa nema. To je zbog toga što kad želimo ispisati niz znakova, string ili tekst, moramo stavljati apostrofe, dok to kod pisanja brojeva nije potrebno. Znači imamo print 12 plus 4, kliknemo na izvrši i sada kada smo kliknuli na izvrši možemo dolje u rezultat vidjeti što će program izbaciti. Znači izbacio je broj 16. Isto tako, znači ako želimo ispisati 12 puta 4, znači odaberemo zvijezdicu za množenje i možemo sada vidjeti da se u programskom jeziku umjesto plus ovdje pojavila zvijezdica. Ako kliknemo na izvrši, program će ispisati broj 48. Evo, toliko za sada u ovom videu. Slobodno se možete malo poigrati sa ovim blokovima, pa pregledajte znači što nam nudi blok brojčani, što nudi blok tekst i možemo provježbati malo primjere iz udžbenika i neke nove primjere. Evo toliko za sada.